Dobro vam večer u Otvorenom. Što se događa u klinici za tumore KBC-a Sestre Milosrdnice? Zašto odlaze radiolozi, a djelatnici prosvjeduju? Predstavnica zavoda Dijana Zadravec, koju optužuju za mobing, odgovara: meni lijepe etikete, a u pozadini se krade novac. Kako će završiti sukob u klinici i jesu li ugrožena prava pacijenata? Naši gosti večeras. Dijana Zadravec, predstavnica Kliničkog zavoda za dijagnostičku intervencijsku radiologiju KBC-a Sestre Milosrdnice. Dobro večer. Karolina Bolanča-Čulo, radiologinja Klinike za tumore KBC-a Sestre Milosrdnice. Dobro večer. Tomislav Dulibić, predsjednik Upravnog vijeća KBC-a Sestre Milosrdnice, državni tajnik Ministarstva zdravstva. Dobro večer. Stanislava Laginja, tajnica Hrvatske udruge bolničkih liječnika. Dobro večer. Ivana Kalođera, predsjednica udruge žena oboljelih i liječenih od raka Nismo same. Dobro večer. A uvodni prilog pripremila je Jelena Šarić. Nezadovoljstvo situacijom u klinici za tumore rezultiralo je danas prosvjedom zaposlenika. Pljeskom su dali podršku radiologinji Karolini Bolanči-Čulo, koja tvrdi da ju je napala šefica Dijana Zadravec uz optužbu da ne radi svoj posao. Ja sam rekla samo da ću napraviti koliko stignem i da ću napraviti sve hitne, sve biopsije i sve magnete koji trebaju ući u proceduru za kemoterapiju, a ostalo ću napraviti koliko stignem. Meni je onda rečeno da je ona šef i da ću ja raditi kako ona kaže. I rečeno mi je da imam ružan stav, ne znam, smetalo je smiješne stvari, tipa da imam prekrižene ruke, i rekla mi je da ću vidjeti i da ću dobiti opomenu za to. Zadravec takve navode odbacuje i tvrdi da su zaposlenici na prosjed dovedeni na prijevaru. Ona radi privatno, tamo gdje radi privatno odradi 30 do 40 pacijenata, a ovdje joj je bio problem odraditi 10 onkoloških pacijenata. Kaže da u pozadini napada na nju stoje interesne skupine, te da se iza jutrošnjeg incidenta krije drugi motiv. Iza ovog njezinog insceniranog događaja stoji zapravo njezin motiv da zaštiti svog supruga i doktora Kalauseka, koji su zapravo iz državnog sustava, javnozdravstvenog sustava, odlučili svojim kaznenim radnjama pretočiti novac u privatni sustav. Da se njihovoj kolegici prijeti otkazom nedopustivo je, poručuju prosvjednici. Ova bolnica ne može biti taoc nijednog predstojnika i nikoga ko se bavi ovom subspecijalističkom problematikom. Nakon što je većina radiologa te klinike dala otkaz, a troje završilo na bolovanju, na ispomoć su došli kolege iz drugih zagrebačkih bolnica. Upravno vijeće KBC-a Sestre Milosrdnice danas je raspravljalo o pomoći Kliničkom zavodu za dijagnostičku intervencijsku radiologiju. Smjena pročelnice Dijane Zadravec nije bila tema. Od kad traje ta nekakva, recimo, kriza i odlasci naših radiologa, to traje već nekoliko godina, u više navrata sam dobio usmene izjave, ali nikada niti jedan od tih radiologa koji je otišao nije službeno to napisao, niti se obratio povjerenstvu za mobing KBC-a, koji naravno po našem statutu postoji. Ja ne mogu naravno nikoga čak niti opomenuti, a kamoli smijeniti ukoliko za to nemamo konkretne dokaze i konkretno provedene mjere. Ravnatelj Zovak nema pismenih dokaza, ali mi smo u posjedu pismene pritužbe na ponašanje Dijane Zadravec, koja je Upravnom vijeću bolnice upućena još 2013. Pritužbu potpisuje više od 20 specijalista Zavoda za dijagnostičku i intervencijsku radiologiju KBC-a Sestre Milosrdnice. Kolegica Zadravec je tijekom dužeg vremena neprimjerenim i nekolegijalnim ponašanjem došla u sukob s brojnim kolegama na odjelu. Nakon što je postavljena za vršiteljicu dužnosti predstojnice, nasilnim postupcima, prijetnjama i manipulacijama pokušava voditi odjel, odbija razgovor s kolegama i time dodatno antagonizira odnose. Poznato je i da se Zadravec 2019. sukobila s voditeljicom odjela nabave medicinskih proizvoda Mijom Primorac, zbog čega je intervenirala i policija. Iako je radničko vijeće donijelo odluku da je se smijeni, upravno vijeće nije prihvatilo prijedlog ravnatelja Marija Zovaka za njezino razrješenje. Prošle godine pak u kolovozu je procurila audio snimka burnog razgovora s ministrom Berošem, u kojem ga Zadravec proziva zbog koruptivnog natječaja za ravnatelja bolnice, na koji se i sama prijavila. Pogodovati jednoj osobi na temelju protuzakonitog, ali zašto meni to govoriš? Ali zašto meni to govoriš? Ja ti govorim, jesi ti ministra, Bože. Pa kakve veze ima? Ja sam ti rekao ko je odlučio i na koji način dalje. Ne, evo ga. Ali ti, Dijana, gledaj, nemoj se ljutiti. Imaćeš odgovornost. Na snimci Zadravec pita ministra i je li istina da ima problema s imovinskom karticom i nekom optužbom, a ministar to negira. Do danas je ostalo nejasno o čemu je bila riječ.
Zbog situacije na klinici koja je ovog tjedna eskalirala, ministar Beroš traži hitan unutarnji nadzor. Jasno sam stavio do znanja da kontinuirana zdravstvena zaštita mora biti ispred svega, ispred međuljudskih odnosa, ispred nedostatka određenog kadra. A na kome da to na te izazove odgovara i da to realizira ravnatelj. Znači, on mora osigurati pretpostavke. Ukoliko prepoznam da tome nije tako, onda ću vući sljedeće korake. U Ministarstvu zdravstva kažu da su pronašli rješenje za manjak radiologa. Termini se neće otkazivati, a u budućnosti ćemo govoriti suradnju sa drugim ustanovama, te teleradiologiju, a još smo i raspisali natječaj na upravnom vijeću za 3 radiologa i jednu zamjenu za jednog radiologa. Jer najvažnije je da oni najteže oboljeli ne ostanu bez adekvatne i pravodobne zdravstvene skrbi. Ne želim, kažem, govoriti ništa protiv nikoga, niti mi ikom želim zlo. Ja samo želim da ova klinika funkcionira i to je moja želja. Ovo je moja kuća i ovo su moji ljudi. Pa dajte nas pustite samo da radim. Ništa drugo mi ne tražimo. Jesu li zbog sukoba u klinici za tumore KBC-a Sestre Milosrdnice ugrožena prava pacijenata? Pitanje na Facebook stranici Otvorenoga. Komentirajte. Vaše komentare objavit ćemo kasnije u emisiji. Gospođa Bolanča Čulo, dakle, čuli smo jedan dio toga što se dogodilo zapravo danas. Dajte nam malo još kažete detaljnije. Vi ste bili dosta u velikom stresu, završili ste i na lijeku za smirenje na jedan način. Dakle, što se zapravo danas dogodilo? Da, inače ne pijem lijekove za smirenje. Danas su mi dali. Danas sam ja optužena da sam neradnik, da odbijam raditi svoj posao i da ću dobiti pritužbu ili da ću nešto s tim mislu da ću vidjeti. Zbog toga što sam ja rekla da ću napraviti sve, dakle, biopsije, to su intervencijski postupci koje ja radim, koji, dakle, nisu obična dijagnostika. Već, dakle, to je jedan zahvat koji ne možete nikad predvidjeti koliko traje. Radi se na živom pacijentu uz lokalnu anesteziju. Djelomično bolan, može biti kompliciran. To je zahvat koji može imati velike komplikacije tipa pneumotoraksa gdje je ugrožen pacijentu život. Dakle, nije jednostavan maleni zahvat. I rekla sam da ne mogu predvidjeti koliko će to trajati. S tim da tim pacijentima, znači to su pacijentice sa karcinomima kojima se rade biopsije, to većim karcinomima, gdje se treba, dakle, izvaditi komad tkiva iz tog karcinoma koji se kasnije šalje na analizu. Zahvati mogu trajati dugo, a drugi problem je da što sam ja neki put prva koja tim ženama kaže da imaju karcinom dojke i te žene mogu, uvijek sam govorila kod mene, i plakati, i psovati, i bilo što god treba da budu. Što je tražila gospođa Zadravec od vas, a da ste vi rekli da ne možete ispuniti? Da, ja kažem točno koliko traje jedan dijagnostički postupak biopsije. Ja sam rekla da ne mogu ja to znati koliko će trajati, ali da ću ja napraviti sve što je taj dan hitno i potrebno za napraviti da bi služba u potpunosti funkcionirala. Nakon toga je meni rečeno da ja moram biti poslušna i napraviti točno što ona kaže. Ja mislim i to je, i da ću dobiti te pritužbe. Bio je jedan ružan ton, ja sam se osjećala zaista nelagodno. Inače se ne osjećam nelagodno u svom bolnici. I mislim da nije u redu da ljudi koji rade odgovoran posao budu opovrgnuti ikakvim, dakle, ili optužbama ili takvom verbalnom ponašanju. Kako biste ocijenili atmosferu generalno kod vas na zavodu? Pa, čujte, evo, mi imamo jednu grupu, inače, koju zovemo kao naša X-ray grupa. A sada je ta grupa preimenovana prije par dana u grupu za psihološku potporu. Jedna anksiozna atmosfera, puna straha i nervoza. Gospođa Zadravec, s vaše pozicije, što se danas dogodilo? Evo, doktorica Bolanča Čulo je jutros došla na vrata moje sobe. Kada sam joj ja iznijela njezin radni zadatak za danas, to se odnosilo na 3 biopsije koje je ona spomenula, koje su predmnijevanog trajanja do sad vremena, i 7 magneta dojke. U 8 sati radnog vremena, to je za radiologa poput doktorice Bolanče Čulo, koja već to neko vrijeme radi, je zaista jedan optimalan zadatak koji ona ne bi trebala imati problem učiniti. Ona je na to rezolutno u agresivnom stavu odgovorila da neće to uraditi. Izašla je već i samim dolaskom bila u jednom stavu koji je bio agresivan. Izašla je i za nekoliko sekundi je počela uzdisati
i ponašati se u nekakvom emotivnom reakciji uzdisanja da njoj nije dobro. Doktorica Bolonča je odjelni liječnik Klinike za tumore KBC-a Sestre Milosrdnice i mislim da je njezin radni zadatak danas bio više nego optimalan, a koji su njezini razlozi da je ona to odbila, ja ih moram ovdje reći. Prije nekoliko tjedana ja sam otkrila u KBC-u Sestri Milosrdnice da se tamo događaju određene kriminalne radnje u koje je upleten ne samo dr. Kalosik, što sam već govorila u medijima, nego i dr. Čulo, koji je suprug doktorice Karoline Bolanče. Ja sam mišljenja da je ta njezina reakcija i taj njezin stav rezultat njezine privatne situacije koju mogu razumjeti da je sigurno nije lagana, obzirom da je doktor Čulo zajedno sa doktorom Kalausekom kod neurointervencijskih zahvata potpisivao na mjesto predstojnice, što sam ja, svoje ime kao i doktor Kalausek. Ja sam sve to prijavila Županijskom državnom odvjetništvu. Doktor Kalausek isto je uzvratio tužbom protiv vas. Dobro, da, to je jedna panična reakcija, jer znate, kad ste uhvaćeni, onda reagirate svakako gotovo tragikomično i sa nekakvim takvim napadima. Što kažete na ove navode, gospođo Čulo? Pa ja zaista ne znam da je moj muž prijavljen DORH-u, to je državno odvjetništvo. Znači, ja sam, neki dan sam googlala prvo što je uopće DORH, ne znam to. A drugo, moj muž sigurno nije niti kriminalac, niti je napravio ikakvo kriminalno djelo. Ja zaista njega poznam i on je jedna ona iznimno dobra osoba i visoko moralna. Moja situacija u kući zaista ne da nije da je loša. Ja imam dobar odnos sa svojim mužem, čak mislim da je iznimno dobar. Imam dvoje prekrasne djece i privatno sam jako zadovoljna osoba što se tiče privatnog mog života. Tako da mi je žao što vi to mislite. Možda ja vama ostavljam takav dojam, ali stvarno ne. Imam lijep brak i dvoje djece i poštenog muža koji je vrlo vrijedan. A druga stvar koju bih htjela reći, ja sam danas napravila 11 magneta, 3 biopsije i zaista ne znam, jedno 4, 5, 6 ultrazvuka. 2 hitna CT-a su me zvali, ja sam izašla iz klinike za tumor. Je li vas to, zašto vas je to motiviralo da pozovete ljude vani na prosvjed? Zašto je nastao prosvjed? Nisam ih ja zvala. Nisam ih ja zvala. Meni su rekli da je u 5 do 12 prosvjed. Ja sam radila za to vrijeme i onda mi je došla, radila sam biopsije, ne, i došla mi je kolegica i rekla, pa dobro, hoćeš ti izaći van. Ja sam rekla, samo idem na WC i onda sam skužila zapravo o čemu se radi. Zašto su ljudi izašli danas? Pa ljudi su izašli danas motivirani, ja mislim, tom činjenicom da sam ja rekla da je i meni teško i da ja želim otići i da ne znam da li ću moći raditi u ovim uvjetima. I onda su shvatili da će možda, evo, i mene izgubiti, da će ja negdje morati otići. Gospodine Dulibić, imali upravno vijeće saznanja o ovim navodnim koruptivnim radnjama i zapravo evo, svema ovome što se događa na klinici? Ovim koruptivnim, znači ovo su vrlo ozbiljne optužbe, moram reći to profesorica Zadravec iznosi. Znači, mi smo se informirali kod ravnatelja profesora Zovaka i on nas uvjerava da ne postoje nikakve koruptivne radnje, da su oni to sve provjeravali, da je ravnateljstvo radilo sve u skladu sa zakonom kad je provjeravalo navedene radnje, tako da treba sačekat epilog ovoga rezultata državnog odvjetništva, kao i tužbe vjerojatno za klevetu doktora Kalauseka prema profesorici Zadravec. Jeste li znali za ovaj dopis iz 2013. Iz 2013. Da, ovaj koji smo pokazali u odnovom prilogu gdje je jedna skupina djelatnika zavoda tada već imala pritužbe za mobbing. Niste vidjeli taj dopis? Upravno vijeće, što će poduzeti da bi razriješilo ovu situaciju? Znači, upravno vijeće, ja sam danas, s obzirom na cijelu ovu medijsku situaciju, a čuli smo se u međuvremenu, sam imao kontakte i sa ravnateljem i sa profesoricom Zadravec da se osigura dovoljan broj radiologa. Znači, u klinici za tumore. Znači, nama su pacijenti u upravnom vijeću na prvom mjestu. Da pacijenti ne budu ugroženi. I danas sam sazvao izvanrednu sjednicu upravnog vijeća. Ravnatelj me uvjerio da problema trenutno nema na klinici za tumore, da su tamo došao dovoljan broj trenutno radiologa iz Vinogradske. Mi smo onda poduzeli još sljedeće, predložili smo ravnatelju da kontaktira ostale zagrebačke bolnice. Profesor Starešinić, ravnatelj kliničke bolnice Merkur, je isto član upravnog vijeća. On je isto ponudio suradnju. Isto će biti omogućena suradnja s kliničkom bolnicom Dubrava i KBC Zagreb ko neko privremeno rješenje. Te smo donijeli odluku o raspisivanju natječaja za 3 nova radiologa i jednu zamjenu za postojećeg radiologa.
te je predloženo isto ravnatelju da ugovori telemedicinu, odnosno teleradiologiju. Dobro, hoće li se ispitivati ovaj sukob među djelatnicima i predstavnicima zavoda? To nije u nadležnosti upravnog vijeća. A u čijoj je? U nadležnosti ravnatelja. Gospođo Kalođera, pacijenti naravno, ono oko čega je najvažnije. Kako se pacijenti danas osjećaju? Jesu li zabrinuti? Mogu li obaviti svoje potrebne pretrage? Vi ste se i sami liječili na klinici za tumore. Pa evo, klinika za tumore je uvijek bila vodeća institucija u Hrvatskoj. Tako se barem smatralo. Moram reći da je meni kao onkološku pacijenticu stvarno sram zbog svega što se događa i jako sam zabrinuta. Meni kao osobi koja je prije 6 godina dijagnosticiran rak, znači ja sam bivša onkološka pacijentica, danas važno da imam dobrog radiologa koji će mi znati pročitati nalaz i dobrog onkologa. Znači, kad kažemo doći će radiolozi na kliniku za tumore, ja osobno se iskreno bojim da meni moj nalaz čita radiolog koji je prije toga, ne znam, gledao slomljeno koljeno ili slomljenu nogu, a nakon toga će 3 puta pogledati nalaz neki onkološki, ne znam. I ja nakon toga ne bih mogla mirno zaspati i sigurno vjerovati da ja nemam recidiv raka dojke. Znači, ja sam odlazila redovito na preglede i moram reći da upravo zato što sam imala odličnog radiologa kojem sam vjerovala, je na vrijeme otkrivena moja bolest i danas sam ovdje s vama. Zato ja mislim da zaposlit će se radiolozi, doći će radiolozi, radili su pripravnici. Mislim, mene osobno i brojne pacijente takve situacije plaše. Ali ta situacija nije od juče. Ja moram reći da unatrag nekoliko godina velik broj pacijentica koje ja znam i koje sam upoznala su prešle sa klinike za tumore na neke druge institucije, najviše na Rebro. Mislim da je to vrlo zabrinjavajuće i da bi se zdravstvena vlast tu jako trebala zapitati zašto se to događa. Gospođa Laginja, kakve su pritužbe došle do vas? Razgovarate sa kolegama, pretpostavljam, vi ste uputili jedno priopćenje kako biste ukazali na situaciju u Vinogradskoj sa radiolozima. Pa kakve su pritužbe došle do vas? Što vam kažu ljudi? Jesu li u strahu? U kakvoj atmosferi rade? Zašto se ovo dogodilo danas ovaj prosvjed? Pa ja bih prvenstveno rekla da ovo što se desilo na klinici u Vinogradskoj, da je to jedna preslika svih naših bolnica i u principu imamo problem nedostatka kadra, imamo problem znači prvenstveno vremensko-kadrovskih normativa. Dakle, mislim da nijedna struka u Hrvatskoj ne postoji koja nema vremensko-kadrovske normative, kao što je to primjer u medicini. Znači, kada bi se točno znalo tko šta radi, na koji način to radi, koliko mu vremena treba, koliko je za to plaćen, koje su mu kompetencije da to radi. Ja vjerujem da niti doktorica Bolanča, niti doktorica Zadravec ovih problema ne bi imali. Dakle, problem je ovdje, zagrebalo se u stvari u nešto što je dugo godina problem. Kolege su nezadovoljni, svi smo nezadovoljni, nema dovoljno političke volje da se te stvari riješe. Tako da očigledno ove sukobe sad imamo trenutno u Vinogradskoj, imat ćemo ih vjerojatno i u nekim drugim bolnicama. Što se tiče samih međuljudskih odnosa, iskreno mi je stvarno žao i stvarno nikada do sada, mislim da ovo presedan da je jedna cijela klinika izašla s jedne strane van, podržati doktoricu, dakle izraziti jedno svoje nezadovoljstvo. Stvarno žalosno je evo da se to dešava. Zadnjih dana primamo jako puno pritužbi od kolega, jako puno pisama. Što kažu u tim pismima? Pa evo isto kažu da su nezadovoljni, da moraju raditi više nego što im treba. Isto tako rekli ste da će se nadomiriti sa 3 radiologa za koje je raspisan natječaj. Koliko znamo, unazad 2 godine imate raspisan natječaj za 2 radiologa, nitko se nije javio. Problemi su tu veliki, nagomilano je tu hrpa problema koje će u stvari trebati postepeno rješavati i mada kažem ovdje se definitivno treba malo političke volje da bi se sve skupo. Gospodine Dulibiću, je li možemo očekivati, kako je rekla doktorica, ovakvu situaciju u drugim bolnicama? Znači ovako, što se tiče radiologa, kolegice će to znati bolje od mene budući da sam ja pravnik, njih fali ne samo u Hrvatskoj nego čitavoj Europskoj uniji. Znači je manjak i zato se baš radi na tom principu telemedicine, odnosno teleradiologije već više od 20 godina. I to isto mi sad pokušavamo uvesti i obavljamo razgovore sa
o pružateljima tih usluga za područje cijele Hrvatske. Znači, evo, isto kolegica, vjerojatno to zna, teleradiologija, očitavanje na daljinu s pomoću radnih stanica. I to je jednostavno tak, medicina napreduje, sve se više traži dijagnostika, jednostavno nemoguće imati takav broj radiologa. Profesorica Zadravec, osjećate li odgovornost za odlazak radiologa i za nezadovoljstvo djelatnika? Ja bih prije replicirala jer sam se javila, pa evo, dozvolite da se osvrnem. Prvo, što je gospodin Dulibić rekao, to su mjere koje sam ja predložila i danas su ih na upravnom vijeću prihvatili, što mi je iznimno drago. Gospođi Kalođera mogu reći da se ne samo u klinici za tumore, nego i još više u Vinogradskoj bolnici dijagnostički obrađuju onkološki pacijenti. Znači, oni ne moraju biti zabrinuti jer sam u kliniku za tumore, nakon što su troje mladih liječnika otišli, a koji su dvojica bili sa iskustvom svega 6 mjeseci i godinu dana po položenom specijalističkom ispitu, znači ne govorimo o iskusnim radiolozima, nego o tek za početnim specijalistima, tako da smo ih mi nadomjestili sada sa lokacije Vinogradske, gdje imamo 44 liječnika, od čega je 31 specijalist radiologije, koji su iznimno verzirani jer svakodnevno u Vinogradskoj obrađuju onkološke pacijente. Tako da straha što se tiče obrade onkoloških bolesnika sigurno nema, i ono što javno sigurno ne zna, specijalizanti nisu pripravnici, to su liječnici koji su prvo 6 godina studirali, a onda 5 godina uz mentorstvo nadslužbe, ja sam glavna mentorica, subspecijaliziraju i specijaliziraju, znači, radiologiju i dijagnostičke postupke. Tako da i u ovom slučaju, ovih tjedan dana se događalo u klinici za tumore da su njihove nalaze ne očitavali specijalizanti, nego specijalisti koji su zaista u tome iskusni. I sigurno treba napomenuti da u Hrvatskoj problem radiologa nije u KBC-u Sestre Milosrdnice, to se ja slažem. To datira iz 2016. godine, kada je, nažalost, određen broj ravnatelja javnih ustanova potpisao anekse ugovora specijalizantima koji ih oslobađaju troškova specijalizacije. Što znači da oni nakon 5 godina specijalizacije mogu otići iz javnozdravstvenog sustava u bilo koju privatnu ustanovu i inozemstvo, što se dogodilo sa velikim dijelom naših radiologa koji su otišli u druge bolnice. Dakle, moje pitanje je bilo, osjećate li se odgovornim za odlazak i nezadovoljstvo radiologa s vaše klinike? I vidjeli smo da su bile još pritužbe na neke na vas još tamo 2013. Dakle, nije samo danas. Osjećate li se odgovornim? Prvo ću vam odgovoriti što je bilo 2013. Znači, ne osjećam se odgovorna. 2013. ja sam bila VD predstojnica za vrijeme štrajka liječnika. Tada su liječnici, bez obzira što je nebrojeni broj pacijenata, njih 300 dnevno dolazio na sve naše 3 lokacije, oni su sjedili u svojim sobama od 7 do 15. Za vrijeme popodneva oni su jednako zdušno ne sjedili u svojim sobama, nego radili pretrage. Znači, radilo se u skupini liječnika koji zapravo su tada iskazivali nemar i nerad. A ja sam bila predstojnica zavoda koja je bila apsolutno odgovorna za provođenje zdravstvene zaštite. Zahvaljujući meni, koje sam pokušala i dala im zadatak da moraju triažirati pacijente, znači, bio je štrek liječnika, ali nisu bili oslobođeni triažirati tko je hitan, tko nije hitan. Nije se dogodio ni jedan incident. Ta grupa liječnika koja se iznimno protivila bilo kakvom radu, pa i triažiranju, ona je napisala to pismo koje je napisano kao molba za hitan sastanak. Ne radi se o 19 liječnika, nego se radi o 16 liječnika. Znači, treba jasno reći da se odljev radiologa događa u KBC-u Zagreb, gdje je u godinu dana otišlo 12... Koliko sad radiologa otišlo s vaše klinike? Ako gledamo od 2016. od kad je 5 godina moj mandat, bilo je 12 radiologa koji su otišli. 5 od tih radiologa imaju anekse ugovora i bili su vrlo mladi i otišli su zahvaljujući da nemaju nikakav trošak specijalizacije. Gospođo Bolanča, zašto radiolozi odlaze? Prvenstveno zbog uvjeta rada, zbog prekapacitiranosti posla, zbog odgovornog posla koje moraju raditi i po noći, i zbog međuljudskih odnosa.
Jedan međuljudski odnosi su jako bitan faktor. Ljudima ni novac toliko bitan koliko im je bitna ugodna radna atmosfera koju smo mi svi dužni stvoriti. Nije nikad lijepo kad liječnik priča protiv liječnika, niti recimo reći za svoje radiologe da su neradnici. Ja mislim da većina ljudi koje sad i koje je tad radila u Vinogradskoj bolnici, radiologa su stvarno bili veliki radnici, još uvijek jesu i rade u nekim drugim bolnicama. I dakle, ja nisam nikad štrajkala, radim u klinici za tumore, pa mi ne možemo štrajkati, mi onkološke pacijente nismo zakidali. Ono što bih htjela reći, ja pohvaljam telemedicinu i mislim da je to odlična stvar. I ja se često dobivam druga mišljenja teleradiologijom i to je budućnost. U svakom slučaju, to je budućnost i ja shvaćam da to vas plaši. Normalno je da vas plaši. Ono što mi moramo imati je kompetentnog liječnika koji će reći taj može raditi to i to, ovaj ne može raditi to i to. Znači, to su liječnici koji imaju iskustva i dugogodišnje iskustvo. Ja napravim oko 2000 magneta dojki godišnje. A danas mi je došao nalaz od vas, profesorice Zadravec, od magneta dojki. Mene zanima koliko je vaše iskustvo u tome. Dobar je bio nalaz. Nije vam mogao doći je nalaz. Je, došao mi je vaš nalaz potpisan. Nijedan nalaz MR dojke ja nisam. Ja sam neuroradiolog po subspecijalizaciji, tako da molim vas, to je potpuna laž i neistina. Apsolutno odbacujem ovakav komentar od doktorice Bolanče. Jednako tako, u štrajku liječnika, ako se vratimo 2013. ljudi koji nisu radili trijažu za koju su dobili zadatak, naravno da su morali se na neki način braniti, a to je bilo ljepljenje etikete. Ali danas moramo reći, ovaj napadi na mene su orkestrirani od interesne skupine ljudi koji pljačkaju zdravstveni sustav, javno zdravstveni sustav i pretaču ga privatni sektor. Doktorica Bolanča je danas odbila napraviti 10 pacijenata, odgovorila je me neću. Ona je odgovorila neću, a u privatnoj praksi gdje radi svake srijede, odmah tamo do Trga Bana Jelačića, ih napravi oko 30. Gospođa Bolanča, dvije stvari. Dakle, rekla je predstavnica da nije istina za onaj nalaz, da je ona potpisala, da ste lagali. Ja očito ne vidim dobro, a radiolog sam. Mm-hmm. Teško je to. Dobro, a ove tvrdnje za privatnu praksu? Ja radim privatno, napravim 3-4 pacijenta tjedno i to su samo ultrazvuci. Ja ne radim magnete nigdje privatno, ne radim nigdje intervencijske postupke koje radim, dakle u bolnici, niti biopsije, niti punkcije ne radim privatno. Znači, to su samo ultrazvuci koje radim jednom tjedno. Od kad smo odlučili kupiti veći stan nazad do 2 mjeseca, sam odlučila da ćemo na taj način nekako poboljšati budžet. Ono što ja jeste zbog nekakvih privatnih razloga odbili ovih 10 pacijenata? Ne, ja sam danas napravila više od toga. Ja sam danas napravila puno više od toga. Ja nisam odbila raditi. Ja sam rekla napravit ću samo koliko stignem. Znači, ja ne znam, ja stvarno nikad nisam odbila raditi. Ja volim svoj posao i ne bih htjela da itko ovdje misle da sam ja neki neradnik koji ne radi. Ja, iza mene stoje neke brojke tipa 2000 magneta, 600 biopsija godišnje, 600 citoloških punkcija godišnje, oko 1000 i nešto ultrazvuka. Mislim, vi ste mi potpisivali, profesorice, prekovremene sate. Ja ne želim vas optuživati za ništa. Da ne zanemarimo druge goste, gospođo Laginja. Dakle, često se zapravo spominje taj odnos rada u javnom sektoru i u privatnom sektoru gdje liječnici zapravo rade na jednu i drugu stranu. Jesu li pacijenti zakinuti? Pacijenti apsolutno nisu zakinuti. Mislim, onda su postoji propozicije na temelju kojih liječnik može raditi u svoje slobodno radno vrijeme. Znači, mi svi radimo u svoje slobodno vrijeme. Dakle, mi završimo svojih 8 sati rada i nakon toga radimo negdje privatno. Postoji točno šta moramo zadovoljiti. Ako to zadovoljavamo, pa nismo u robovlasničkom društvu da je sad neko vlasnik toga i da ja nemam svog slobodnog vremena i da se ne smijem nigdje drugdje pojaviti kao liječnik i raditi kao liječnik. Meni je to apsurd. Dakle, to mi je apsolutno. Gospođa Zadravec. Evo, ja bi morala ovdje otvoriti nešto što u javnosti nikad nije rečeno, a zapravo svi znaju o tome i svima je poznato. Liječnici koji rade u privatnom sektoru nakon svog radnog vremena u javnozdravstvenom sustavu imaju mogućnosti i to čine pacijente koji dolaze u tu privatnu kliniku, polikliniku gdje rade i odrade za novac, naravno koji plate, određenu pretragu tipa ultrazvuk dojke i tako dalje. Tada ih ti isti liječnici koji rade u javnozdravstvenom sustavu kanaliziraju na određene pretrage u bolnicu i tamo rade ne poštujući liste čekanja, nego zapravo ih privilegiraju i rade na tim pacijentima preko reda i magnetske rezonancije i ostale pretrage. Tu se radi, to je problem javnozdravstvenog sustava i lista čekanja.
Odijeliti javno-zdravstveni sustav od privatnog je nužno i nemam ništa protiv da rade u privatnom sektoru, ali to kada se to preljeva u javni zdravstveni sustav i kada se takvi pacijenti na uštrb onih koji uredno čekaju, a ne mogu platiti privatnu uslugu, to je problem. Gospođa Kolođara, je li se vama to ikad dogodilo? Ne, ja nikad nisam privatno se kontrolirala. Uglavnom sam se obavljala u javnim institucijama, ali ja sam htjela nešto drugo reći. Mi ovdje spominjemo neke stvari koje su zapravo meni osobno nevjerojatne. Ja kao pacijent zapravo ne bi trebala ni znati tko je ravnatelj klinike, tko je ravnatelj odjela, tko tu donosi odluke, koliko zadataka imaju. Ja kao pacijent bi trebala dobiti na vrijeme vrhunsku uslugu, bez obzira u kojoj se instituciji ja liječim. Mi kao udruga pacijenata reagirali smo prije nekoliko dana, mislim 3. svibnja, jednim otvorenim pismom gdje smo tražili da se vrati dignitet klinici za tumore. Ja mislim osobno da je iz svega ovoga što se događa da je bila jedna kobna odluka kada se klinika za tumore pripojila Vinogradskoj bolnici i nije problem samo radiologija. Mi smo imali, evo, do predsjednica naše udruge Gorenka Perc je imala situaciju da nije mogla obaviti operaciju na vrijeme raka dojke iz razloga što je tada u klinici za tumore nedostajalo anesteziologa. Ona je morala to obaviti privatno jer nije imala drugog izbora. Tako da mi se zalažemo za to da se klinici vrati dignitet, a ja mislim dijelom u svakom slučaju... Mislite da se to treba biti samostalno, to piše u vašem otvorenom pismu. Da bi trebalo pismu. Biti samostalno i tako isto da bi jedna klinika za tumore trebala imati svoj samostalni... Gospođa Bulanča, čini mi se radiološku onkologiju. Gospodine Dulibiću, je li to opcija? Nije. Znači, ništa s tim mi ne bi postigli. Ono što mene žalosti u ovoj priči, što pacijenti, to jest naši građani, ovakve stvari moraju slušati. Znači, oni su nam na prvom mjestu, a druga stvar, trebamo čuvati dignitet i ugled bolnice. Znači, Vinogradska bolnica postoji 175 godina. Napravljeno je jako puno dobrih stvari. I u Mandeo, ja sam predsjednik... Još sad vidimo, ne, na žalosti, jako loše. Ajmo gledati sad ovako. U godinu i pol dana, kad sam ja isto predsjednik upravnog vijeća, sad se dovršava dnevna bolnica, dovršava se OHBP. Na klinici za tumore je nabavljena nova isto oprema, znači intraoperacijski uređaj za zračenje žena od karcinoma dojke. Znači, to se čekalo godinama. Taj dio nema publiciteta. Isto tako, u nacionalnom programu oporavka... Poslaćemo mi ekipu, ne brinite. U nacionalnom programu oporavka i otpornosti, znači, nakon 5 godina smo radili na strateškom okviru za rak, 5 godina, on je napravljen. Sva oprema koja nam treba, tu uključuje 18 linearnih akceleratora, CT simulatori, novi bunkeri za linearne akceleratore, radiokirurški i terapijski uređaj. Znači, sve ćemo to sad nabaviti iz ovih sredstava nacionalnog programa oporavka otpornosti, što su 100% bespovratne sredstva. Vratimo se na današnji trenutak. Ministar Beroš je zatražio nalaz unutarnjeg nadzora. Što će se kontrolirate? Što će se provjeriti? Znači, ovako. Znači, mi kao upravno vijeće nemamo ovlasti nad stručnim radom. Dobro, ali vi ste i u ministarstvu, državni ste tajnik, vaš ministar je zatražio nadzor. Znači, mi smo danas imali to. Znači, mi smo na upravnom vijeću zaključili da on ravnatelj po svojim ovlastima, znači on može provesti unutarnji nadzor ili staviti temu na stručno vijeće bolnice. Dobro, što će se kontrolirati? Što će napraviti taj unutarnji nadzor? Unutarnji nadzor će kontrolirati stanje na kliničkom zavodu za radiologiju. Gospođo Laginjo. Pa ja samo želim reći da vjerojatno znate da 2019. 2020. imate nekakav papir koji vam je unutarnji nadzor već napisao, tako da možete se slobodno pokonzultirati. A isto tako što je kazao taj unutarnji nadzor? To je kada je radničko vijeće zapravo... Ne, ne, to nije radničko vijeće, to je drugo. To je znači povjerenstvo za unutarnji nadzor. I što je ono ustanovilo? Samo, ja ne znam točno sadržaj toga dokumenta šta je, ali u svakom slučaju postoje dva dokumenta, znači iz 2019. 2020. Ali ono što vam ja želim reći, a to je da ste vi kao predsjednik upravnog vijeća odgovorni za rad vaše ustanove. Znači, za sve što se u toj ustanovi dešava. Ne možete smanjiti svoju odgovornost. Vi ste predsjednik upravnog vijeća. Dakle, imate sva prava, sve mogućnosti i možete riješiti situaciju. Ja ne bježim od odgovornosti. Gospođo Bolanče, što vi mislite da je rješenje ove situacije trenutno kod vas?
Pa vi ste rekli da se klinika za tumore ne može odvojiti. Dakle, mi smo spojeni sa Vinogradskom. Mi imamo nekakve koristi od Vinogradske, naravno. A ono što je, recimo, riješen problem kad je gospođa čekala na operaciju je da se sama anestezija zbog koje je operacija bila odvojena vertikalizirala da je pod klinikom za tumore. Isto tako mislim da bi bilo rješenje da se radiologija vertikalizira pod klinikom za tumore. Dakle, da mi ostanemo dio Vinogradske, a da radiologija bude vertikalizirana zbog posebnosti i specifičnosti našeg posla. Znači, onkološka radiologija zahtijeva potpunu posvećenost poslu svome. Naravno, uz korist telemedicine, koja će danas biti budućnost, ja bih vrlo rado da možemo mi, kao nekakav manji tim, nas bi trebalo biti 8 plus šef, dakle 9 radiologa, na svom odjelu onkološke radiologije raditi puno radno vrijeme bez da nas se šalje u ispostavu na hitnu službu u Vinogradskoj, osim naravno ekstremnim slučajima ako će opet biti korona ili nešto, i da uz pomoć telemedicine pokušamo dogovoriti suradnju sa drugim klinikama, a isto tako i edukaciju. Jako je bitno reći da smo mi i ljudi koji educiramo druge ljude, i mlađe specijalizante, i također ljude iz cijele Hrvatske. Naročito recimo Slavonija, meni dolaze ljudi vrlo često iz Slavonije, malo manje iz Dalmacije jer im je daleko, da to omogućimo da se napravi. Ja ne znam, evo vas pitam da li je to moguće i da li bi to možda bila nekakva ok stvar, pošto je veći dio. Idemo prema kraju, mislim samo polako. Naravno, da ja sam vas molila par puta za riječ. Ja sam vas molila par puta za riječ za repliciranje. Evo, da, samo kratak odgovor. Je moguće ako nam to dođe, znači na upravno vijeće, ako nam dođe takav predlog sistematizacije, naravno ćemo to razmotriti. Slušamo vas. Pa gledajte, trend u svijetu je ne razdvajanje bolnice nego spajanje. Kao što sam rekla, u Vinogradskoj se radi onkologija u puno većem obimu nego u klinici za tumore. U klinici za tumore se samo radi patologija dojke i nešto karcinoma rektuma i abdomena. Puno više rektuma i ostalih patologije onkološke se radi na lokaciji Vinogradska. Ono što je važno tu napomenuti da je potrebno nabaviti radiološku opremu. Sad je gospodin Dulibić rekao lijepo da smo izgradili i novi OHBP i dnevne bolnice. Ako vi pritom ne opremite radiologiju, nego imamo 2 CT-a na lokaciji Vinogradske, jedan je stariji od 10 godina, više nema dijelova. Kako će takvu povećani volumen posla koji sad imamo i posljedično k tome što su iz Dubrave COVID pacijenti, a oni se ostali prelijevaju nama, kako ćemo mi uz nedostatak opreme koju imamo i koja vrišti, jer je KBC Sestre Milosrdnice što se tiče CT-a, radiološke dijagnostike u katastrofalnom stanju, to su uvjeti rada. Rekla sam u neki dan kako u Vinogradskoj postoji jedan CT i svi liječnici na CT-u, svi inženjeri radiologije i svi pacijenti se obrađuju na jednom CT-u. Kako možete voditi radiologiju ako nemate radiološku opremu? Tu se generiraju problemi, stresovi i loši uvjeti. Mislite da ide dalje kao posljedica ovo što se sada događa? Apsolutno da. Klinika za tumore uopće nema i javnost to ne zna. Ima najlošiji CT koji uopće ne bi smio raditi onkološke pacijente. Još bi nešto rekla. Kratko još bi samo nas. Rekla tako je. Gospodin Milas je meni jutros rekao da se ispred klinike za tumore 5 do 12 skuplja podrška radiolozima koji su otišli, koji odlaze 3 iz tumora. To je bila tema i ja moram je reći ovdje javnosti da je ona, da je ta publika koja se tamo skupila zapravo bila obmanuta i prevarena o motivu skupljanja ispred KBC-a Sestre Milosrdnice. Gospođo Bolanča, u ovom trenutku kada pacijenti dođu, mogu li obaviti sve pretrage kod vas? Je li čekaju na pretrage? Je li propuštaju svoje pretrage? Evo, kako je sada stanje? Ne mogu na to vam ja moram odgovoriti kao predstavnica. Gospođa je bila na bolovanju sad 3 tjedna, ona sad u ovoj situaciji nema uvjeta. Dajte da ona odgovori pa ćete dobiti riječ. Recimo, evo, to bi vama voljela reći, drago mi je da smo se upoznali. Ima stvari koje bi mi mogli još napraviti. Naprimjer, dobili smo aparat za stereotaksijsku pacijenti. Biopsiju. Odgovorite mi na pitanje, moram vas. Dakle. Znači, ima stvari koje možemo više napraviti. To je ono što vam hoću reći. Znači, postoje stvari koje bi mogli još više napraviti. Postoje, dakle, biopsije pod mamografijom. Postoje biopsije pod magnetom. Ja bih voljela da ja imam osobno više vremena da mogu otići na edukaciju, da mogu s pacijentima pružiti još bolju dijagnostiku nego što sad imaju. Oni, sad je dijagnostika srednje ok, ali može biti puno bolja.
uz mogućnost mog vremena da napravim edukaciju i uz mogućnost dovođenja nekih više ljudi koji su zainteresirani da se bave samo ciljano onkološkom dijagnostikom. Znači da ljudi budu specificirani. Je istina je da je tendencija spajanja bolnica, a isto tako je tendencija da ljudi budu specificirani u određenom području. Mi tome moramo težiti. Da ljudi budu što više specificirani, verzirani za neke stvari raditi. Ja bih voljela da mogu bolje. Vremena curi, kratko lista čekanja kod vas, kolike su sada? Radiološki edukacijski centar je europski projekt 32,5 milijuna kuna. Liste čekanja? Koje rješava liste čekanja edukacijom radiološkog i neradiološkog kadra i svih liječnika 1300 koje sam ja dovela. A trenutno su liste čekanja kolike? Liste čekanja su upravo iz ovog pretakanja iz privatnog gdje preskaču javni sustav. Ovisno za koju pretragu. Na za primjer. Magnetsku rezonanciju su dugo. Recimo, ako je onkološki pacijent, on će sigurno imati prioritetnu listu. I moram reći ovo pitanje što ste postavili doktorici, a ja sam predstavnica, ja vam mogu odgovoriti. S ovom situacijom ni jedan pacijent, osim onog incidenta kad je sestra od doktorice Bolanče vratila četiri pacijentice i još dvije, znači šest, u ponedjeljak nije bilo odgađanja niti jednog, jer je tamo bilo 7 liječnika, drugi dan 8, od toga 5 specijalista i to nikakvih privatnika nego zaista vinogradskih liječnika, radiologa i subspecijalista i oni su, onkološki pacijenti su cijelo vrijeme imali zdravstvenu zaštitu. Idemo prema komentarima zaštitu. Naših gledatelja na Facebooku da vidimo što su oni kazali. Lidija Novak, nema razloga da ne vjerujemo djelatnicima zavoda koji za nastali kaos javno pozivaju dotičnu. Činjenica je da nedostaju radiolozi, da se na kratkotrajne zamjene dovode nedovoljno iskusni ljudi. Činjenica je da je politika postavila mnoge na rukovodeća mjesta svugdje pa tako i u zdravstvu. Nadajmo se da pacijenti još uvijek nisu zakinuti, ali gdje ima dima, ima i vatre. Siniša Posarić. Hrvatsko zdravstvo mora biti na prvoj crti obrane hrvatskih pacijenata i zato se u svim bolnicama i na klinikama moraju postaviti nezavisni financijski stručnjaci, pa će i pravnici koji će pratiti iste i upozoriti na loše poslovanje ako primijete takvu pojavu. Površnost djelatnika u zdravstvu kao i nezakonito stjecanje prihoda je kažnjivo. Dragica Grubiša, sigurno jesu ova teška vremena s pandemijom, još nam i to treba, pacijentima je ovako teško, čim liječnici odlaze nešto ne valja i to se osjeti. Maja Raguž, kliniku za tumore treba odvojiti od KBC-a da ljudi mogu normalno raditi, a dvostruko financiranje liječnika koje pacijente na dijagnostiku šalju u privatne ustanove treba zabraniti zakonom. Lidija Roven, dok god politika bude postavljala podobne ravnatelje bolnica, zdravstvo će sve dublje tonuti. Željka Glunčić, sjajna klinika, divni liječnici, sestre i svi djelatnici, stručnost i ljudskost u svakom kontaktu, djeluju kao obitelj tim. Klinika meni predstavlja sigurnu luku i ne mogu shvatiti da netko to želi uništiti. Eto, tako su kazali naši gledatelji. Pri kraju smo emisije za svakog otprilike završne riječi, a ključno bi bilo kako popraviti stanje i situaciju na klinici za tumore za dobrobit svih nas zajedno, pacijenata. U prvom redu, gospođo Kalođer, izvolite. Evo, ja sam samo kratko htjela reći, kratko. Ja imam informaciju da je na klinici za tumore najstariji CT iz razloga što je CT koji je 2016. kupljen za kliniku za tumore postavljen u Vinogradskoj bolnici, a iz Vinogradske bolnice je taj CT razmontiran i postavljen na klinici za tumore. Znači, postoji cijeli niz problema u sustavu koji ja se nadam da će se riješiti što prije u korist pacijenata. Mi smo donijeli taj okvir za rak. Nismo nakon toga 6 mjeseci napravili apsolutno ništa i ono što je mene strah da će to ostati isto tako papir, sve trpi, samo popis dobrih želja. Hvala vam lijepa, gospođa Laginja. Pa evo, i naši gledatelji su prepoznali što je u stvari rak rana našeg zdravstvenog sustava. Ja bih prvenstveno rekla da je to politika koja se miješa u sve pore našega društva i u stvari dokle god mi imamo političke poslušnike kao ravnatelje, nećemo u bolnicama napraviti ništa. Oni naprosto moraju raditi ono što im politika dirigira. Gospođa Zadravec. Korupcija, kriminal i pljačka se krije od 2016. na to upozoravam u javnozdravstvenom sustavu. To je razlog zbog čega se meni lijepe etikete pokušavamo da se na sve moguće načine eliminirati, a samo od skupine liječnika koji gledaju privatne interese, koji rade po privatnim poliklinikama i koji imaju izvlače novac iz javnozdravstvenog sustava. Te optužbe će se naravno provjeriti pa će se vidjeti što je na stvari. Tako hoćete je. Se kandidirati za sada na natječaju za ravnatelja KBC-a? Naravno da hoću. Hoćete? Da. Gospođo Bolanča, kako ćemo dalje? Vertikalizirati o radiologiju klinike za tumore da bi doveli ljude koji se žele baviti specifičnom onkološkom dijagnostikom da bi našim pacijentima pružili optimalnu skrb. Mm-hmm. Gospodine Dulibiću, kako ćemo na bolje? Prvo da odgovorim na ovo što se tiče strateškog okvira za rak. To je jedna, kažem, to je
sad jedna reforma u okviru nacionalnog plana oporavka. Sva oprema naručena plus i druga oprema, znači još dva CT-a će stići na Vinogradsku. Ono što u vezi politike bih htio samo odgovoriti na temu koja se provlači stalno, nekoga politika i politička odgovornost. Znači, naša vlada, vlada Andreja Plenkovića od 2016. godine, nije postavila na rukovodeće mjesto ni ravnatelja bolnice profesora Zovaka, ni zamjenicu Dijanu Zadarec. Znači, oni su postavljeni za vrijeme vlade Tihomira Oreškovića, kao što je na sva rukovodeća mjesta. Kratko, samo hoće li imati ovu smjena predstavnice biti nakon unutarnje revizije na nekakvom dnevnom redu? Kažem vam, o smjeni predstavnice ne odlučuje upravno vijeće, ne odlučuje ravnatelj. Hvala vam svima što ste bili gosti Otvorenog večeras. Naravno, za dobrobit pacijenata nadamo se rješenju ove situacije. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama. Želim vam ugodnu večeru s programe Hrvatske radio televizije.